Pozdrav dragi ljudi i dobrodošli u novi video. Danas ću odgovoriti na pitanje zašto ne vjerujete da vi vrijedite, da zaslužujete obilje u svim sferama života. Riječ je o uvjerenjima. Svaka osoba ima uvjerenja. Uvjerenja su neka dobra jer nam pomažu, jer poboljšavaju kvalitet našeg života. Dok neka uvjerenja nisu nimalo dobra za nas jer nas ograničavaju, sputavaju. Svako od nas ima uvjerenja o sebi i svijetu. Navešću vam neke primjere uvjerenja o svijetu. Uvjerenje o svijetu koje možda imate vi jeste da su svi ljudi nepošteni i da im se ne može vjerovati. Ili je bolje imati podržavajuće uvjerenje koje kažu ljudi su pošteni, mogu im se obratiti za pomoć i ljudi će mi pomoći. Ljudi koji su imućni, koji imaju puno novaca, su jako loši ljudi i zločesto se ponašaju. Ili je bolje da imate uvjerenje da ljudi koji imaju puno novaca, koji su imućni, dobri su ljudi, pomažu ljudima kojima je pomoć potrebna i učestvuju u mnogobrojnim humanitarnim akcijama. Svi muškarci su isti, poznato vam je to uvjerenje. Ili je bolje da imate uvjerenje, drage moje dame, da muškarci svi nisu isti, da ima divnih muškaraca. Žene sa plavom bojom kose nisu baš pametne. Ili je bolje da vjerujete da žene koje imaju plavu boju kose su jako pametne, inteligentne i mogu mi pomoći ako je pitam za pomoć kada mi pomoć bude potrebna. Ovo zadnje uvjerenje djeluje kao jedna izjava. Međutim, to je uvjerenje koje se vuče godinama, to i sami znate. Znači, ovo su primjeri nekih uvjerenja koja imamo o svijetu, ali uvjerenja koja su o nama samima su mnogo važnija od uvjerenja koja imamo o svijetu. Jer ako su naša ograničavajuća uvjerenja o nama dominantna u odnosu na podržavajuća uvjerenja, mi ne možemo da napredujemo u životu. Nas je nekad neko uvjerio da mi ne vrijedimo, da smo nesposobni, da nećemo uspjeti. Jer, dragi ljudi, mi naša uvjerenja kupimo, stičemo još kao mala djeca. Kao mala djeca mi smo kao one male spužvice, kao mali sunđeri bili i kupili smo sve što je dolazilo do nas. Mi kao mala djeca nismo mogli da napravimo razliku između onoga što je dobro za nas i onoga što nije. Nismo preispitivali ono što nam je rečeno, slijepo smo vjerovali jer su naše duše čiste, nevine duše i nismo smatrali, nismo ni znali da ipak treba nešto i da sami provjerimo. Stoga su, dragi ljudi, uvjerenja o sebi koja imamo jako važna. Drugačije se ponaša osoba koja vjeruje da je sposobna, da može, da ostvari sve svoje želje, ciljeve. Svaki cilj nastaje od naše želje. Ako mi samo ostanemo na nivou želje, u smislu želim, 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 a ništa ne poduzimamo, nikakve korake ne poduzimamo, želja će i dalje ostati samo želja, neće postati naš cilj. Znači, dragi ljudi, važno je da vi vjerujete u sebe, da ste vi sposobni, da vi to možete. Jer istina je da ste vi sposobni, da vi vrijedite, da vi zaslužujete imati i novac, da ste vrijedni ljubavi. Samim vašim postojanjem na ovom svijetu vi zaslužujete da imate obilje, da imate ljubav. Stoga je potrebno da se oslobodite vaših ograničavajućih uvjerenja. Kraj je godine i obično na kraju godine pravimo ciljeve za narednu godinu. Ali, dragi ljudi, kako možemo ostvariti naše fenomenalne, odlične ciljeve? Ciljeve koje smo razradili do detalja u svaki korak koji trebamo poduzeti. Kako ćemo mi ostvariti taj odličan cilj ako mi ne vjerujemo da smo mi sposobni da ostvarimo taj cilj? Ako mi ne vjerujemo da smo vrijedni uspjeha, da smo vrijedni novca, da smo vrijedni ljubavi? Stoga je potrebno prvo
osloboditi se ograničavajućih uvjerenja. Ključni faktor je osloboditi se ograničavajućih uvjerenja da bismo mi mogli napredovati u našem životu, ostvarivati naše ciljeve. Jer ako mi ne vjerujemo da mi to zaslužujemo, teško da ćemo mi išta uraditi na tome da ostvarimo naš cilj. Ako vjerujemo da smo nesposobni, da nećemo uspjeti, misao će se pojaviti u našem umu koja će nam reći pa zašto pokušavaš, zašto se trudiš, znaš i sam da nećeš uspjeti. Stoga je potrebno osloboditi se ograničavajući uvjerenja koja imamo o sebi. Jer nas ona sputavaju, ne daju nam da idemo naprijed u bilo kojoj sferi života. Ja sam kreirala besplatan online program Upoznaj sebe. Jedna od lekcija jeste kako da se oslobodite ograničavajući uvjerenja. U opisu ovog videa ostavit ću link na koji se možete prijaviti na besplatan online program i ostavit ću vam opis tog programa da vidite sadržaj, šta se sadrži ovaj kvalitetan program kada se oslobodite vaših ograničavajućih uvjerenja. Dešavat će se fenomenalne, odlične promjene u vašem životu. Šta se dešava kada se oslobodite ograničavajući uvjerenja? Raste vaše samopouzdanje. A kada raste vaše samopouzdanje, vi kao osoba jačate. Možete donositi odluke koje su bolje za vas. Možete se zauzeti za sebe pred roditeljima, pred partnerom, pred šefom. Znači, kada se oslobodite ograničavajući uvjerenja, lančano se dešavaju dobre stvari u vašem životu. Ono što je još važno da znate, dragi ljudi, da se preko noći ne možemo osloboditi ograničavajući uvjerenja, to znam iz ličnog iskustva. A znate zašto? Zbog toga što mi uvjerenja kupimo čitav naš život. I nemoguće je da se sad oslobodimo preko noći naše uvjerenje, da kažemo ne, ja to sutra batalim, ja više ne držim se svojih ograničavajućih uvjerenja. Ne, to je, dragi ljudi, proces. Mi ponekad nismo ni svjesni da imamo ograničavajuća uvjerenja. A kako ćete znati da li imate ograničavajuća uvjerenja? Po tome što ćete uzeti papir i olovku, napisati šta mislim o sebi, šta mislim o ljudima, šta mislim o novcu, šta mislim o braku. Pa ćete vidjeti na koji način vi razmišljate, ali opet vam ponavljam, najvažnije je ono što mislite o sebi. Da se vi riješite tih vaših ograničavajućih uvjerenja. Kažem, opet to je proces, jer uvjerenja kupimo čitav život, bila ona dobra ili loša. Ona dobra ostavljamo, zadržavamo. A ona loša je potrebno da se oslobodite, da ih zamijenite novim, boljim, podržavajući. Stoga sam vam ponudila mogućnost da se prijavite na besplatan online program. Prijava je jako jednostavna, 3 koraka. U prvoj rubrici ćete napisati vaše ime, u drugoj rubrici pišete mail adresu i treća rubrika piše želim besplatan program i kliknete i na vaš mail će stići prva lekcija. Program ima 4 lekcije, traje 4 sedmice i svaku sedmicu ćete na vašu mail adresu dobiti po jedan mail sa određenom lekcijom. Znači, lekcije se tiču uvjerenja, vrijednosti, kako da se oslobodite vaših loših navika. Prvo da otkrijete šta je zapravo navika. Postoji jedna i lekcija u okviru programa koja će vam pomoći da otkrijete svoju svrhu ako je do sada niste otkrili. Znači, program će vam pomoći na više načina. Pomoći će vam da ojačate sebe, a kada ojačate sebe, raste samopouzdanje, raste kvalitet života i neće vas dodirivati tuđe mišljenje. Jer ćete znati, dragi ljudi, da ste vi sposobni, da vi vrijedite. Znači, opet ponavljam, ključ je da se oslobodite ograničavajući uvjerenja. Ona nas putavaju, ograničavaju, pa upravo zbog njih osobe ne vjeruju da vrijede, da zaslužuju obilje u novcu, u ljubavi, u svemu, u zdravlju.
Znači, ključ je osloboditi se ograničavajućih uvjerenja. Ako imate neko pitanje vezano za program i kad budete radili lekcije, slobodno mi pišite u opisu videa, ostavit ću moju mail adresu, možete mi pisati. Ja čim stignem, ja ću vam odgovoriti, pomoći ću vam ako vam pomoć bude trebala. Dragi ljudi, ako vam se ovaj video svidio, možete ga podijeliti, staviti like. Ako do sada niste zapratili moj YouTube kanal, možete to uraditi. I sada možete me zapratiti na mojoj Facebook stranici, Instagram, jer tu ima dosta korisnih sadržaja koji mogu vama da pomogu. Možete malo pogledati šta ima još na mom web sajtu. Tamo imate dosta besplatnih sadržaja. Pored ovog programa Upoznaj sebe, koji će vam pomoći da ojačate, da imate veće samopouzdanje, i onda, opet kažem, sve lančano se povezuje, lančano dolaze dobre stvari u vaš život. A mi se, dragi ljudi, vidimo u novom videu sa nekom novom temom. Pozdrav!